poštovani sugrađani, i ove nam godine Božić dolazi u vrijeme velike pandemije koronavirusa. Međutim, nećemo dopustiti da nam korona umanji ovaj naš najljepši blagdan. Božić za nas znači i uvijek je značio dobrotu, mir, darovanje, nadu. Želim vam, dragi sugrađani, da blagdan provedete u zdravlju, u zadovoljstvu sa svojim najmilijima. Sretan vam i blagosloven Božić. Poštovane sugrađanke i sugrađani, drage gospođe i gospari, ususret blagdanima i veselju u ovom gradu dolaze nam i nazdravljaju kolendari. Kolenda ćemo i nazdraviti ove godine nadi koja nas je svo ovo teško i bremenito vrijeme držala i u koju smo vjerovali. Vjerovali smo u stradun osvjetljen i opet pun života koji navješćuje, baš kao i nadolazeći blagdani, neko bolje sutra i neki bolji svijet. Svaki advent u Dubrovniku, advent u gradu kolendara, a kao domaćin ovog grada i adventa u njemu, nazdravljam i pozdravljam. U ime Boga i Božića, da nam kuća bude vesela, sretna, da se nevolja očera od kuće i prekuće. I dodajem, da se nevolja otjera i od ovog grada i od cijelog svijeta. Zasipat ćemo ove godine badnjak i pšenicom i vinom i svakojakim dobrim i hrabrim željama u kojima prepoznajemo kako svoju, tako i zajedničku budućnost ovog grada. Na tom putu nek vas grije toplina, a osvjetli ga svjetlost blagdana. Da često otvarate vrata čestitarima, da se čuju poznati i dragi stihovi kolende koja čini posebni blagdanski duh grada koji s veseljem iščekuje i dočekuje još jedan miran i blagoslovljen Božić u gradu kolendara. A o staroj razmišljajmo kao o godini u kojoj smo bili jako dobri. A ako smo bili dobri u ovoj, želi nam svima da budemo još bolji u novoj. I nek se odnije kolendom očera svaka nedaća i tuga. Sretna vam i beričetna 2022.